Dakle, muzeju su odobrena sredstva od Europske unije iz programa Kultura 2007-2013. Pri izvršnoj agenciji za obrazovanje, audiovizualnu politiku i kulturu Europske komisije, ukupno za tri projekta odobreno je 1.100.000 kuna, odnosno 156.000 eura. Riječ je o projektima Smuggling Anthologist, Soft Control i Password Printmaking. Projekti su specifični po tome što u njima sudjeluje ukupno 15 partnera iz europskih zemalja, a u jednom od tih projekta Muzej moderne i suvremene umjetnosti je nositelj, a riječ je o projektu Smuggling Anthologies. A radi se o projektu koji se bavi, dakle, švercom ili krijumčarenjem, a partneri su nam mesni muzej ili gradski muzej u Idriji i Trieste Contemporanea iz Trsta. Šverc sam po sebi je bio kreativan jer je nadilazio postojeće granice. Ljudi su se dovijali kako zaraditi novce i kako biti, zapravo kako preživjeti. Znamo iz povijesti da je na relaciji Trst, Rijeka ili rekli bismo Trst Jugoslavija, cvao šverc, Rijeka Trst, Idrija povezani su na neki način političkim pitanjima Prvog svjetskog rata, znači Rapalski ugovor je na neki način povezao Rijeku i Idriju zato što je njime 1918. godine Idrija pripala Italiji. Znači Austro-Ugarska obala sa Zadrom zajedno je pripala Italiji i praktički je ta duga granica upravo završavala u Rijeci. I tri razine, jedna je dokumentarnost, znači čisti fakti i činjenice, druga je fikcija, biti će radovi, pozvali smo autore za koje već znamo da će zapravo raditi dokumentarce, ali fikcijske dokumentarce, na primjer, i teorijski moment gdje su, znači teorijske interpretacije koje će povezati i jednu i drugu razinu. A sve to će biti realizirano, znači na tri mjesta, najprije u Rijeci 2013. pa 2014. u Idriji i u Trstu. Kustoski tim je Ana Perajca, znači freelance kustosica iz Splita, iz koje je zapravo i potekla nekako ta ideja o švercu. Zatim Giuliana Carbi, koja je voditeljica Trieste Contemporanea, koja je isto tako kustosica za suvremenu umjetnost i koja je na neki način kumovala samom naslovu. I zatim kolegica kustosica iz Mesnog muzeja u Idriji, Marija Terpin-Mlinar, čija je tema povijesti, koja će zapravo razraditi upravo taj aspekt i ja, odnosno Sabina Salomon, u ime MMSU Rijeka. Soft Control je naslov kojeg su osmislili ljudi iz Kible, iz multimedijalnog centra Kibla iz Maribora. Radi se znači o projektu koji pokriva vrlo širok spektar aktivnosti, s tim da je svaki partner nekako fokusirao se na svoj interes, pa tako smo i mi ne toliko na odnos znanosti i umjetnosti, što je sama Kibla u stvari postavila sebi za cilj, ili recimo praški Cijant ili portugalski isto tako fakultet za nove tehnologije. Mi smo se htjeli zajedno sa kolegicom Orelj orijentirati na pitanje vizualnosti kroz zapravo čitanje naše prakse, znači našeg djelovanja, znači što je muzej, koliko se ljudi zapravo, koliko smo mi vidljivi u javnosti, što mi zapravo radimo. Počeli smo raditi ankete gdje se pokazalo naravno da ljudi ne znaju svi Riječani gdje je Muzej moderne i suvremene, ali nije to samo početak i kraj priče, već smo htjeli isto tako obraditi pitanje javnog spomenika i na neki način se naseliti privremeno, budući da ćemo ipak ostati u ovoj zgradi i nećemo otići u novi muzej, naseliti se u naše susjedstvo, pozvati ljude, autore koji će zapravo pokazati
što znaju i pokazati što je zapravo to suvremena umjetnost i na koji način mi možemo biti prisutni u javnom prostoru, odnosno u susjedstvu. Pošto se u tom projektu zapravo teži povezivati umjetnike iz raznih zemalja, da se oni druže, da zajednički stvaraju neke nove grafičke vrijednosti, onda smo mi kao muzej ovdje samo dio one teoretske podloge koja bi mogla predlagati umjetnike, pisati nešto o izložbi, predgovore i napraviti izložbu od onog što se bude stvorilo u projektu, ali oni pravi stvaratelji će biti grafičari sa naše Akademije primijenjenih umjetnosti u Rijeci. Ona direktno surađuje sa grafičarima koji bi u ovome projektu mogli ostvarivati grafičke radionice na licu mjesta u Rijeci, na Akademiji ili na drugim mjestima, preko rezidencijalnih programa koji su predviđeni na način da se pozovu neki grafičari iz drugih sredina ili naše zemlje, pa da ti grafičari borave u Rijeci, vode radionicu i da se onda na kraju izloži nešto od toga. Htjela bih reći da je osnovni koncept tog projekta bio da se ponovno svrati pozornost na grafiku. Bez obzira na to što se mi neki profesionalno, evo čitav život od toga time bavimo i zapravo sa grafikama kupujemo i naš svakdašnji kruh, činilo nam se da interes za grafiku polako jenjava i ona na neki način, nažalost, tretira se kao sekundarna likovna umjetnost, a ne možda ravnopravna kao kiparstvo i slikarstvo. Svi dobro znamo i ne moramo zaobilaziti činjenicu da su u kontekstu Muzeja moderne i suvremene umjetnosti u zadnje vrijeme na neki način nametnute brojne negativne teme i zapravo stvoren je nekakav kontekst u kojem postaje gotovo nemoguće stvarati i kreirati dobre vijesti. I zato je upravo ova vijest da je muzej za tri projekta dobio, odnosno Europska unija im je namijenila gotovo 1.200.000 kuna u sljedeće 3 godine, je zapravo trenutak da baš na ovom mjestu u postavki ovih skulptura Mirka Zrinščaka, koje su zapravo jedan od simbola tog muzeja i koji su napokon izloženi u Rijeci, to je taj trenutak nekakvog novog početka. S obzirom da je ovaj iznos samim sobom nadmašuje sredstva koje je muzej posljednjih godina dobivao, zapravo se radi o trenutku za nešto što možemo nazvati strateški iskorak te ustanove. Ovi programi sigurno su jezgra promišljanja programa ove ustanove u sljedeće 3 godine i zapravo u trenutku kada i grad donosi svoju kulturnu strategiju, ali postoji vrlo konkretna naznaka Ministarstva kulture, ako ništa zato što Europska unija zahtijeva vrlo pomno višegodišnje planiranje, zapravo je ovo nulta točka novog funkcioniranja našeg muzeja i trenutak da se zapravo u kontekstu ovih sredstava i ovih programa planiraju sljedeće 4 godine sa ovom znatnom financijskom injekcijom.